Četverodnevnim arheološkim istraživanjima u Osječkoj baroknoj jezgri tvrđi pronađen je rudnik zlata. Rudnik je, kažu povjesničari, sinonim za mehanizam koji je služio za podizanje i spuštanje mosta ispred vodenih vrata. Ovo bi otkriće trebalo pomoći u nastavku istraživanja. Povjesničar umjetnosti Zagrepčanin Zlatko Uzelac priča kako je dugo proučavao nacrte u kojima je bilo vidljivo da je u nastavku vodenih vrata postojao pokretni drveni most koji je imao određeni mehanizam. No, kaže, nije do danas rasvjetljeno je li nacrt bio tek nečija puka želja i prijedlog. Uzelac se nada kako će u konačnici cijeli projekt rezultirati povezivanjem Osječke tvrđe i Kopačkoga rita te postati prvorazredna turistička atrakcija. U istražni centar Osječkog županijskog suda dovedeni su 40-godišnjakinja i 37-godišnjak iz Osijeka zbog osnovane sumnje da su počinili kazneno djelo krivotvorenja novca. Terete se da su uz pomoć računalne opreme izradili veći broj krivotvorenih novčanica u dvije valute, hrvatske kune i srpski dinari, u apoenima od 250 i 20 kuna te 500, 100 i 50 dinara, koje su potom plasirali na području Baranje i Osijeka. Novčanice su koristili za plaćanje zabave u jednom kafiću u Suzi, u Dardi i u trgovini u Kupačevu, te za prijevoz taksijem u Osijeku. Dom za starije i nemoćne osobe na Drinskoj ulici jedna je od najvećih takvih ustanova na ovom prostoru. Djelatnici različitih stručnih sprema skrbe za 350 korisnika. Smještaj u domu dijeli se na stacionar, dio u kojem se nalaze teško pokretni korisnici, i na nešto luksuzniji smještaj depadanse, gdje se nalaze apartmani s čajnom kuhinjom, dnevnim boravkom, spavačom sobom i kupaonicom, te jednokrevetne i dvokrevetne sobe. Za ovakvu vrstu smještaja korisnici plaćaju od 1860 do 2350 kuna. Cijena je to koja nije ni približno prava ekonomska cijena, već je prilagođena prosječnoj mirovini. Stoga ni ne čudi što je lista čekanja na brojci 750, a na smještaj se čeka i po 4 godine. Akcija Osječke gradske tržnice i dva ekološka klastera pod nazivom Zeleni četvrtak danas je Osječanima ponudila breskve. Uz prigodu kušanja ekološki proizvedenoga voća, kupci su imali i prilike upoznati se sa svim pozitivnim karakteristikama koje breskva sadrži. Kako je istaknuto, od ovoga se voća mogu pripraviti mnoge slastice i sokovi, ali i mnogi ljekoviti sirupi i kreme koje pomažu kod reume, bolova u zglobovima, te pojavi viševa i raznih kožnih bolesti. U Slavoniji bi se i sutra trebalo zadržati većinom suho i barem djelomice sunčano vrijeme. Zapuhat će povremeno umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura zraka kretaće se većinom do 19, a najviša dnevna od 26 do 31 Celzijev stupanj.